Svi se slažu, bude li trebalo za gašenje požara imat će dovoljno ljudi i tehnike. Mi na raspolaganju tijekom sezone imamo gotovo 200 vatrogasnih vozila svih vrsta, svih namjena. To je ono što se nalazi u aktivnoj upotrebi vezano za gašenje. Imamo još veliki broj vozila koji koristimo, koji su za prijevoz ljudi, prijevoz opreme. Istarski su se vatrogasci dodatno obučavali. Nadogradili smo sustav, ne toliko tehnički s obzirom na situaciju, ali sigurno da smo obučili još ljude kvalitetnije, povećali u dobrovoljnim vatrogasnim društvima broj ljudi, tako da u cijelom sustavu uz Hrvatske šume nas je 1300 opremljenih, osposobljenih ljudi. Lani je ovakvih prizora bilo manje nego godinu ranije, pa su i vatrogasci imali upola manje intervencija na gašenju požara. Ocjena je da smo svoj posao, da tako kažem, sve vatrogasne postrojbe odradili na najbolji mogući način. Nije bilo stradalih, nije bilo velike materijalne štete, bila je u okvirima, mada je tu uvijek teško reći, ali recimo nije bilo velike materijalne štete koja bi opterećivala našu zajednicu. Neće nas ništa iznenaditi, sustav izvanredno funkcionira. Puno se u međuvremenu investiralo u ljude i u opremu, tako da smo spremni za sezonu koja je pred nama. Kako bi turistima, ali prvenstveno našim građanima, osigurali mirno i ugodno ljeto. Koliko će u tome vatrogascima od pomoći biti sustav video nadzora, budući da se neki požari već godinama javljaju na istim mjestima? Vi danas u Istri ne može proći 5 minuta da je 10 da se pojavio požar, da neko nije dojavio. Većinom dojavljuju građani, nešto uočimo sa video nadzorom, znači u samoj početnoj fazi. Međutim, uloga video nadzora je da pratimo cijelo područje, da cijelo vrijeme možemo i provjeriti što se tiče dojave gorenja. Zaštita od požara tijekom sezone prema okvirnim troškovima u Istri stoji nešto više od 3 milijuna kuna. Veći dio novca osiguravaju gradovi i općine, a 630 tisuća kuna županija.